Pohod za život ove se godine održava pod geslom Život je zakon. Za zaštitu života hodat će se subotama i to u 10 hrvatskih gradova. Jako smo sretni zbog toga. Prvi hod je već 7.5. u subotu u Varaždinu, Slavonskom Brodu i Vinkovcima. Subotu iza toga 14. je hod za život u Zagrebu. Nakon toga je hod za život u Splitu i Imotskom. I onda zadnju subotu 28.5. se održava u Zadru i u Pločama. A u 6. mjesecu 11.6. u subotu u Osijeku i u Sisku. Veseli što se svake godine sve više gradova uključuje u ovu miroljubivu inicijativu. To je samo dokaz da se svijest o zaštiti nerođenog života sve više širi među hrvatskim narodom. Moram reći da imamo 3 nova grada ove godine, to su Ploče, to je Varaždin i to su Vinkovci, i da na neki način ćemo ove godine posebno osjećamo hod za život zbog ove strašne situacije u Ukrajini, gdje je jedan veliki dio naših volontera uključen u pomaganje izbjeglicama, u prikupljanje pomoći. Ova činjenica da svakodnevno gledamo ubijanje nedužnih ljudi u Ukrajini nas dodatno senzibilizira za izgradnju kulture života i poštivanja ljudskog, svakog ljudskog života od začeća do prirodne smrti. Kada govorimo o problematici pobačaja, moramo uzeti u obzir cjelokupnu životnu situaciju, ne samo majke, već i cijele obitelji. Znamo da je 2/3 žena se odlučuje na pobačaj zbog teških ekonomskih razloga, ali i zbog pritisaka okoline. To je izuzetno su to razlozi zbog koje je važno pružiti podršku svim ženama. Dakle, ali pokušat ćemo i utjecati na aktualnu vlast i pridonijeti tome da vlast više brine o mladima, o obiteljima, o obrazovanju, o otvaranju radnih mjesta, kako bi svi oni ljudi koji žele imati djecu i osnivati obitelji, kako bi to mogli i ostvariti. A to će se omogućiti jedino konkretnim društvenim i ekonomskim naprecima. S osobitom radošću najavljujem da će se ove godine i u Varaždinu održati hod za život. Subota, 7. svibnja u 11 sati, mjesto polaska Stari grad. Dobrodošli ste i pozvani svi. Vidimo se u Varaždinu. Odvažimo se i zauzmimo za one najranjivije u našem društvu. Hodajmo zajedno za život.